Dobar dan, dragi učenici i drage učenice, i dobrodošli na još jedan online sat povijesti za učenike 7. razreda. Tema današnjeg sata glasi: društveni odnosi krajem 19. i na početku 20. stoljeća. Nakon današnjeg sata trebali bi moći opisati borbu žena za pravo glasa, objasniti kada i zašto obilježava Međunarodni dan žena, objasniti kada i zašto obilježava Međunarodni praznik rada, te navesti o čemu Papa Lav XIII govori u svojoj poslanici Rerum Novarum. Naravno, prije nešto krenemo s obradom novog gradiva, ponovit ćemo gradivo koje smo učili na prošlom online satu povijesti. Za ova pitanja i odgovore možete zapisati u svoju bilježnicu ili možete usmeno ponoviti. Za vrijeme dok to radite, slobodno zaustavite ovaj video. Pitanja za ponavljanje su sljedeća. Opiši važnost Suezkog i Panamskog kanala na život ljudi. Navedi razlog održavanja modernih olimpijskih igara. Tko je došao na tu ideju i zašto? Te što simboliziraju olimpijski krugovi prikazani na slici. Nadam se da ste uspješno odgovorili na prethodna pitanja, te možete pogledati nekoliko snimaka grada na prijelazu iz 19. u 20. stoljeće. Nadam se da ste donekad dobili dojam u kojem vremenu govorimo. Danas ćemo govoriti o položaju žena i njihovoj borbi za pravo glasa. Prije svega gospodarske promjene koje su bile potaknute industrijskom revolucijom, događalo su se naravno i usporedno s promjenama u svakodnevnom životu. Velika Britanija, koja i zahvaljujući svojim kolonijama ima veliku količinu sirovina, ali zahvaljujući razvijenoj industriji postaje svijet sredinom 19. stoljeća vodeća svjetska sila. Bogatstvo britanskog imperija naravno i ženama je otvorilo radna mjesta. No, žene se većinom zapošljavaju u tekstilnoj industriji i prvi puta su sada za svoj rad dobivale nadnice. No, nadnice su bile mnogo niže nego nadnice muškaraca, a razlike je bilo i u radnom vremenu. Ovdje možete vidjeti fotografiju koja prikazuje radnice zaposlene u tekstilnoj industriji. Položaj žena i u razvijenim i manje razvijenim zemljama bio je jednak loš. I poput ostalih 95% Evropljana toga vremena ni žene nisu imale pravo glasa. No upravo kako bi se izborile za pravo glasa, ali i za bolji položaj u društvu i položaj na radnom mjestu, došlo je do prosvjeda, odnosno organizirale su prosvjede s ciljem poboljšanja svoga položaja diljem zemlje. Vaš zadatak je da prokomentirate sliku. Tko čini većinu zaposlenika na ovoj slici? Ova slika prikazuje Parišku centralu krajem 19. stoljeća. Promotrite tko radi, u kakvim uvjetima i što mislite kakve su im bile nadnice. Nadam se da ste uspješno odgovorili na prethodna pitanja, te možemo nastaviti dalje. Žene su prije svega nastojale zainteresirati cjelokupno društvo za položaj u kojem se nalaze i zbog toga su organizirali i velike skupove, ali i ulične prosvjede. Jedan takav ulični prosvjed održao se upravo 8. ožujka 1857. godine u New Yorku. Žene iz tekstilne industrije, znači zaposlenice u tekstilnoj industriji, organizirale su jedan takav ulični prosvjed 8. ožujka u New Yorku. Tada su prosvjedovale zbog loših radnih uvjeta i niskih plaća. Nažalost, snage reda brutalno su ugušile taj prosvjed, a na spomen na taj događaj svake godine 8. ožujak obilježavamo i dan danas kao Međunarodni dan žena. Ovdje možete vidjeti jedan takav prosvjed žena koje se bore za pravo glasa, ali i za bolje uvjete rada. Upravo u Velikoj Britaniji započinje borba žena za pravo glasa i nikne pokret koji se naziva pokret sufražetkinja. Sufraž inače znači izborni glas ili pravo glasa, tako da su začetnice tog pokreta dobile naziv sufražetkinje. Ovdje možete vidjeti sliku koja prikazuje demonstraciju sufražetkinja u New Yorku i drže natpis Glas za žene i također fotografija koja prikazuje žene koje traže pravo glasa za žene. Sufražetkinje se nisu samo borile za pravo glasa, već i za prava žena uopće,
od kojih su pravo glasa smatrale najvažnijim kako bi onda ostvarile sva ostala prava. I ovdje možete vidjeti u kakvom su se položaju nalazile žene. Promotrite nekoliko fotografija, karikatura koje prikazuju ženu sa prijelazom, odnosno 19. na 20. stoljeće. I zahtjev žena za pravo glasa od početka 80. godina 19. stoljeća do 1893. godine Novozelandskom parlamentu podnijet je niz zahtjeva. Jedan od najopsežnijih je bio onaj koji se sastojao od 546 listova papira zalijepljeni u jedan svitak. Taj svitak je bio dugačak 274 metra, na kojem je bilo 25.519 potpisa i 179 mjesta. I upravo u Novom Zelandu žene su dobile pravo glasa 1893. godine, a tek 1971. godine žene dobivaju pravo glasa u Švicarskoj. Neuspjeli pokušaj pariških komunara iz 1873. godine snažno je utjecao i na radnički pokret diljem svijeta, tako da se pojavljuju sindikati kao novi način udruživanja radnika kako bi se popravili uvjeti rada. Uvjeti rada su bili teški. Ovdje možete vidjeti nekoliko snimaka. Radnici se tada bore za 8 sati radno vrijeme, za veće nadnice, ali i za bolje uvjete rada na radnom mjestu. Ovdje možete vidjeti, to su teški fizički poslovi, čak i rad u tvornicama je često puta završavao teškim ozljedama, pa čak i smrću. I upravo sindikati kao novi oblik udruživanja pokušavaju popraviti položaj radnika. Sindikati su udruženje radnika iste struke i udruženjem u sindikate radnici su se mogli uspješnije boriti za ostvarenje svojih zahtjeva. Takva su udruženja u biti omogućila i pružala nekakvu bolju borbu i uspješniju borbu i za bolje uvjete rada, ali i za bolje uvjete života. Također s pojavom sindikata osnivaju se mnoge radničke stranke socijaldemokratskih opredjeljenja. Ovdje možete vidjeti jednu socijaldemokratsku stranku, ovo je plakat iz SAD-a, a ovdje imate udruženje sindikata, odnosno udruženje radnika. I sada jedan zadatak za vas. Pročitajte tekst na poveznici koja se nalazi u vašoj prezentaciji ili možete do istog teksta doći čitanjem QR koda. I trebali bi odgovoriti kada se i zašto obilježava Međunarodni praznik rada, zašto baš tada, što se dogodilo na taj dan i gdje, te opiši događaj. Naravno, za vrijeme dok ovo radite, slobodno zaustavite video i nastavite s pregledavanjem videa kad izvršite zadatak. Nadam se da ste uspješno odgovorili na prethodna pitanja i krećemo sad s obradom gradiva. Prije svega i sam Papa Lav 13. uočio je težak položaj radnika, te se on zalaže za socijalnu pravdu. U svojoj poslanici Rerum Novarum ili o novim stvarima iz 1891. godine upravo ističe kako ni Božje ni ljudsko pravo ne dopušta ugnjetavanje. Tada se obraća i poslodavcima koji kaže kao što radnik mora ispunjavati svoju radnu obvezu, tako i poslodavac mora radniku osigurati onakvu plaću kakvu je svojim radom zaslužio. Naravno, ta plaća mora omogućiti dostojanstven i normalan život radniku. Na fotografiji, odnosno na slici, možete vidjeti Papu Lava 13. I ovo je upravo ta poslanica Pape Lava 13. Rerum Novarum ili o novim stvarima. Vaš zadatak je da sada objasnite stajalište crkve iznesene u poslanici Rerum Novarum. Možete
iskoristiti što ste saznali u ovom predavanju i proširiti svoje znanje tako da pročitate ulomak iz udžbenika na 140. stranici. Za vrijeme dok odgovarate na pitanje, slobodno zaustavite ovaj video. I pred vama se nalazi jedna izlazna kartica. Pitanja i odgovore bi trebali zapisati u vašu bilježnicu. Pitanja su sljedeća. Navedi kada se i zašto obilježava Međunarodni dan žena, kada i zašto obilježava Međunarodni praznik rada, te o čemu piše Papa Lav 13. u svojoj poslanici Rerum Novarum. Nadam se da ste uspješno odgovorili na pitanja izlazne kartice, te ćemo kratko ponoviti gradivo koje smo danas obradili. Govorili smo o društvenim odnosima krajem 19. i na početku 20. stoljeća, te smo govorili o položaju žena i njihovoj borbi za pravo glasa. Vidjeli smo da žene zahtijevaju poboljšanje uvjeta rada, upravo kako je Velika Britanija razvijala se u velik imperij, bila je sve veća potreba za radnicima, tako da su i žene se naše u svijetu rada, ali su imali znatno niže nadnice i lošije uvjete rada. Zbog toga i žene zahtijevaju bolje uvjete rada, ali i pravo glasa. Radnice iz tekstilne industrije 8. ožujka 1857. godine prosvjedovale su u New Yorku. Taj prosvjed je nažalost krvavo ugušen i upravo taj datum obilježavamo i dan danas kao Međunarodni dan žena. Žene traže pravo glasa, a po engleskoj riječi sufraž, što znači izborni glas ili pravo glasa, žene koje su se borile za pravo glasa i općenito za prava žena dobile su naziv sufražetkinje. Pravo glasa prvo su do žene dobile na Novom Zelandu 1893. a tek 1971. godine u Švicarskoj. Položaj radnika je bio općenito loš. Upravo neuspjeli pokušaj pariških komunara iz 1871. rezultirao je i pojavom radničkih pokreta diljem svijeta, tako da se radnici, kako bi popravili svoj položaj, udružuju u sindikate, ali osnivaju socijaldemokratske stranke. Naravno, cilj je poboljšati uvjete rada. Jedan takav prosvjed bit će ugušen u krvi. Prosvjed je bio 1. svibnja 1886. godine u Chicagu i danas na spomen na taj događaj obilježavamo 1. svibanj kao Međunarodni praznik rada. O teškom položaju radnika govori i Papa Lav 13. u svojoj poslanici Rerum Novarum ili o novim stvarima. I domaća zadaća, riješite zadatke u radnoj bilježnici na 47. i 48. stranici, zadatak 8. i 9. Nadam se da ste uspješno mogli pratiti i ovaj online sat. Sretno izvršavanju zadataka i doviđenja do idućeg sata.